Dobrodošli u Đakovo, srce Slavonije. Kroz današnju priču vodit će vas Lucija, Mihajl i Tomislav. članovi povijesne grupe Srednje strukovne škole Antuna Horvata u Đakovu. U današnjem videu predstaviti ćemo vam grad Đakovo, našu školu i znamenitog Đakovčanina Jakoba Haibla, njegov život, djelovanje i vezu s velikim Mozartom. Jedna od najljepših i najzanimljivijih priča o znamenitim Đakovčanima svakako je i priča o Jakobu Haiblu. Johann Petrus Jakob Haibl, austrijski je kompozitor koji je rođen u Grazu, a djelovao je u Beču kao član glumačko-pjevačke skupine Emanuela Schikanedera, njemačkog dramaturga, glumca, pjevača i kompozitora, a možda najbolje poznatog po tome što je napisao libreto za Mozartovu Čarobnu frulu. Haibl se u Beču proslavio pišući komične opere. Haibl u Đakovu postaje regent skori, katedralni glazbeni ravnatelj. Preminuo je u Đakovu 1826. godine te je sahranjen na gradskom groblju, no nažalost grobno mjesto mu nije ostalo sačuvano. Ubrzo nakon dolaska u Đakovo, Haibl se upravo u Đakovu ženi s pjevačicom i glumicom Sofijom Weber. Sofija je sestra Konstance, tada već udovice Wolfganga Amadeusa Mozarta, a potječe iz poznate glazbeničke obitelji. Tako nas ova priča povezuje u svjetskog glazbenog genija Mozarta. Najvažnija ostavština Sofije Haibl jest pismo iz Đakova koje govori o posljednjim trenucima Mozarta. Sofija se prisjeća Mozartovih posljednjih trenutaka. Ovo je pismo svjetska baština i najautentičnije svjedočanstvo o Mozartove smrti. Nastavnici i učenici prehrambene struke, inspirirani Mozartovim kuglama, izradili su Haiblove praline. Načinjene su od suhog voća i paprenjaka slavonskog podrijetla. Pakirani su u prigodne kutije koje ostaju kao jedinstveni suvenir. Uz zvuke tambura opraštamo se od vas i pozivamo vas u Đakovo, grad u kojem je djelovao Haibl, glazbenik koji nas je povezao s Bečom i Mozartom.